Moj omiljeni pjesnik Šimo Ešić. Pjesma o aprilu za sve vas, moji drugari. Ustaj, ustaj, april ide, oba mu se krila vide. Jedno krilo prezeleno, drugo krilo prešareno. Ustaj, ustaj, april zove, da u igre pođeš nove, da sa neba skineš dugu i zamijeniš srećom tugu. Ustaj, ustaj, pa poleti, kao što i april leti, od šumice do vrtića, od travčice do cvjetića. Leti skupa s leptirima, na hiljade sad ih ima, drugi put se predaj sjeti, sada samo leti, leti. A ako ti fale krila, pozajmi ih od aprila.